Čekali nas za sedam dana jedan okidač na kripto sceni, ali psihološki okidač, ne samo za jedan projekt, već za mnoge druge, posljedično za Bitcoin, a nakon Bitcoina znate sami što dolazi. Bitcoin eksplozija, pa altcoin season, pa onda jednostavno mnoge druge stvari se događaju. Za sedam dana je Litecoin halving i htio sam malo prokomentirati ovu temu, dati neko svoje mišljenje kratko da vam ukradem minuticu dvije vašeg vremena onako standardno, tako da eto pozivam vas od srca, ostanite do kraja sa mnom. Ostalo je sedam dana, osam sati, nula minuta, jedanaest sekundi u trenutku ovog snimanja, do, do Litecoin halvinga. Ja sam već prošlih mjeseci nekoliko puta spominjao ovu temu na jedan drugi način, na, jedno, na jedan zanimljiv način. Ja osobno Litecoin nemam. Litecoin je Projekt na kojem su generacije, generacije ljudi u kriptu odrasle, Litecoin je projekt na kojem su generacije, generacije tradera odrasle, Litecoin je i dalje prisutan, kad vidite tamo onaj Fox News, one tamo neke vijesti kad se priča, na primjer, o, o kriptovalutama, onda najčešće one četiri kriptovalute koje stoje na ekranu gotovo uvijek su uh, Bitcoin, Ethereum, Doge i Litecoin. I taj Litecoin je ostao tamo i uvijek stoji tamo. Stanje na tržištu su se, se, promijenilo. U top 10 su upale neke druge kriptovalute. Priča su o mnogim drugim kriptovalutama, međutim, nećete tamo vidjeti ni, ni Cardano, ni Solanu, ni XLM, ni XRP. Uh, ovaj je, Litecoin je uvijek tamo i Doge. Međutim, Međutim, psihološki efekt, htio sam pričati o psihološkom efektu i, by the way, čisto ću vam pokazati pokazat da vidite samo uh, kako je uh, prošla dva halvinga, kako je cijena reagirala, evo čisto da imate evo, ovdje, možete vidjeti, uh, ovo nije live chart, tako da ovdje je sad 77 cijena, međutim, uh, Litecoin je danas negdje na, nemam pojma, na 90 i nešto dolara otprilike, ali, uglavnom, htio sam reći, uh, ovaj ovdje halving koji se dogodio, 2015. godine sa 3 dolara. Sa 3 dolara lagano, all time high je doživio 370. Pazite koja priča. Kakva eksplozija, kakvo ubijanje od love. Naravno, velika korekcija, veliki padovi i tako dalje. I onda imamo 2019. godine, halving se dogodio ovdje. Ovdje se dogodio na 108 dolara, nakon toga je opet uslijedio jedan pad, jedna lijepa faza koja je trajala i trajala i onda opet eksplozija sa 108 na 413, znači skoro puta 4, skoro puta 4 je napravio. I evo sada je Litecoin ovdje negdje na 90 dolara, na 90 dolara negdje stoji, i moguće da će i tu negdje ako ne bude neke velike euforije, ali kažem vam svašta se može događati, može ići u svim pravcima, uh, ne znamo uopće, ali za sedam dana vidjet ćemo koja će biti ta neka cijena koja će biti u trenutku kad se dogodi novi halving. Da li nas tada čeka 6, 7, 8 mjeseci, godinu dana stabilizacije prije eksplozije? Da li nas čeka još pad cijene prije eksplozije? Da li će se eksplozija uopće dogoditi? Ne znam, međutim, ono što je meni ovdje važno, što ja želim prokomentirati, je jedna važna situacija za, za Bitcoin, ali prije toga nasretat ću, ću vam jedan izvor, izvor iz kojega, iz kojega teče rijeka izvor iz kojega teče rijeka. Ovo je jako važno. Sad ćete vidjeti o čemu se radi. By the way, obavezno, ako imate volje, jedan like, pogurajte, puno ćete pomoći YouTube-ovom algoritmu, a tako i posljedično razvoju ovog kanala, tako da s jednim lajkom like kojima volje podržati trud, puno mi znači. Hvala lijepo. I prokomentirajte malo, zanima me vaše mišljenje, da li kupujete Litecoin, imate li išta od Litecoina, da li pratite taj projekt, ako ste duže u kriptu, da li ste i vi bili među onima od prije 5-6 godina koji su na Litecoinu tradali, radili neku lovu i tako dalje. Mnogi su preko Litecoina i ušli u kriptovalute uh, tada misleći da su propustili Bitcoin, da je za Bitcoin kasno. Kao što su mnogi ušli preko nekih drugih Dogecoin, Cardano, Solana, Polygon i tako dalje. Međutim, međutim, zašto je po meni jako važan ovaj trenutak uh, Litecoin, Litecoin halvinga? Znate zašto? Zato jer je kripto zajednica unatra godinu dana a, izbombardirana sa jako puno negativnih tema. Jako puno negativnog narativa se uguralo u glavu, zauzelo naše mozgove svim ljudima koji su u kriptu. Previše se priča o negativi. Previše, previše, previše negativnih stvari se dogodilo. Preko pada velikih gig giganata, preko pada menjačnica, preko velikih skemova, preko velikih prevara, preko padova sustava, preko nema što nam se nije dogodilo. I konstantno, konstantno, konstantno se priča o jako puno negativnih stvari u kriptu i teško do izražaja dolaze one pozitivne, čak i neke pozitivne vijesti za koje znamo da nas čekaju. Često stoje ljudima po strani, negdje u kutku njihovih mozgova i glava, jer svaki dan dolaze toliko brzo neke nove vijesti, neke nove negative, neke nove ludosti na tržištu, da jednostavno ljudi nemaju se vremena baviti sa tim dobrim vijestima koje dolaze. I ovaj sada, uh, Litecoin halving, mislim da će se točno to dogoditi. To da će ljudi osvijestiti činjenicu. Ej, stani malo, Litecoin halving, ok sve super, vidi kako je brzo došao za 6-7 dana, tu je. Međutim, čovječe, mi ulazimo u osmi mjesec. Mi ulazimo u osmi mjesec. Osmi, deveti, deseti, 11, 12. pet mjeseci, plus ona četiri, devet. Pa čovječe, ostalo nam je devet mjeseci do Bitcoin halvinga. I onda će čovjek reći, ok, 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 da li smo mi to ušli u zonu akumuliranja? Onda će čovjek reći, ok, idem ja nešto pogledat. Ok, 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 sve super, sve super pa čoveče, ja sam zaboravio u zadnjih nekoliko mjeseci prateći sve na, sve na kripto zajednici prateći sve u kripto sceni prateći sve što se događa zaboravio sam da kreće faza akumuliranja prijatelju moj pa pogledaj šta se događalo zadnja ovaj halving ovdje s bitcoinom pogledaj što se događalo ovaj halving ovdje s bitcoinom pogledaj što se događalo ovaj halving ovdje ostalo je jako malo mjeseci do ovoga halvinga tu i šta bi se moglo događati ja mislim da nas sada čeka, da nas sada čeka sa, uh, sa Litecoinom osvještavanje činjenice da je ovo izvor, da je ovo izvor Bitcoina, da je ovo izvor Bitcoina. Svi majneri svijeta, svi, svi kad se ujedine, oni su svi ovaj izvor. Znači, imamo izvor Bitcoina koji će za devet mjeseci presušiti za pola. I znači, ova rijeka... Ova rijeka koja nas je do sada obskrbljivala sa količinama bitcoina, ova rijeka koja nas je obskrbljivala sa količinama bitcoina, sada će izvor biti 50% sporiji. Za 9 mjeseci ovaj izvor postaje 50% sporiji. A onda 4 godine nakon i ovaj gore preostali ćemo ga začepiti još malo. A onda četiri godine, opet onaj tamo halving, još malo. Jeste svjesni? Četiri godine brzo prođu, osam godina brzo prođu. Vi ako sad imate dvadeseta godina ljudi, vi ste sa 30 godina tek na svojim početcima u životu. Ako imate 50, odlično. Ne šti, tek na početku. Joža Manolić je još uvijek u formi. Charles Mooninger, uh, Warren Buffett i ekipa. I tako dalje. Pogledajte, 50% izvor će, Izvor će isporučivati za 9 mjeseci duplo sporije. I sada dolazimo do faze osvještavanja, to je neka moja neka moja ideja, moja procjena. Što vi mislite? Što vi mislite? Napišite. Imali smo previše negative, imali smo previše ono ludih negativnih stvari e, cijelo ovo vrijeme i ja mislim da sada i onaj ko nije do sada osvijestio nakon Lycan Halvinga da će dobiti jednu nogu u guzicu, da će reći čovječe, Mislim da je vrijeme da se kupim još Bitcoina. Mislim da je vrijeme da vidim što mogu sa svojim financijama, vidim sa svojim biznisom da li mogu prodati nešto više, da li mogu zaraditi više. Uh, ako neko nema biznis, ako je negdje zaposlenik, reći će ok, idem vidjeti mogu li neki honorarni posao još srediti ako se neko s nečim bavi, nemam pojma, neki profesor će reći ok, idem uh, tri puta tjedno repeticije dati pa da zaradim nešto, da kupim Bitcoin. Nebitno. Svatko će sa sebe naći možda način ali prije načina treba donijeti odluku, a da bi donio odluku treba osvijestiti. A da bi osvijestio da je Bitcoin halving tako blizu, možda je baš potreban ovaj Litecoin halving i ta riječ halving koja će se spominjati, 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 što se više spominje, narativ je više u glavi i onda smo Bliže donošenju odluke da se ljudi okrenu Bitcoinom. Nije financijski savjet, naravno, nije kripto savjet, ništa na ovom kanalu nije financijski, niti kripto savjet, iznosim samo svoje mišljenje, međutim, zanima me i vaše mišljenje i zato napišite ga u komentar.